Danas je prvi puta napravljena radiofrekventna denervacija fasetnih zglobova kod dvije pacijentice, doktorica Dana Vladić koja radi u ambulanti za liječenje boli u Mostaru, je bila na edukaciji u Kliničkom bolničkom centru Osijek. Mi smo najveći centar za liječenje boli u Hrvatskoj, a ja vjerujem i na području bivše Jugoslavije. Tako da je doktorica Vladić je već radila u Osijeku i sada je prvi puta to suvereno napravila i u Mostaru. Evo, tako da od danas u biti pacijenti iz Mostara, iz Hercegovine ne moraju ići u Hrvatsku ili u Austriju ili Njemačku na radiofrekventne denervacije fasetnih zglobova, što jako često naši bolesnici imaju bolove u križima, kad ih zakoči, kad ih ne mogu se okrenuti u krevetu, bole ih leđa, znači bol koja se ne širi u donje ekstremitete nego samo locirano u leđima, a također ćemo napraviti i radiofrekventne blokade genikularnih živaca za pacijente sa boli u koljenima koji imaju gornje artroze, koji čekaju tep koljena ili koji su već napravili tep koljena pa imaju užasne bolove. Tako da doktorica Vladić to također će od danas raditi u bolnici u Mostaru. Krećemo sa minimalno invazivnim liječenjem boli. Edukaciju smo krenuli u 10. mjesecu, evo ni 3 mjeseca poslije krećemo sa nekakvim još sofisticiranijim nego što smo i mislili, evo puno brže i puno više krećemo od danas raditi radiofrekventnu ablaciju za liječenje boli.